Rođendanska sniker torta sastojci potrebno je 15 jaja 700 g šećera 650 g kikirikija 250 g margarina 100 g čokolade 500 ml mlijeka 8 kašika brašna 3-4 kesice vanilin šećera 200 g belog šlag krema priprema 5 belanaca umutiti sa 150 g šećera. Dodati 150 g levenog kikirikija i lagano kašikom umešati u umućena belanca sa šećerom. Kore peći na oko 220 minuta do pola sata, zavisi od rerne. Najbolji znak da je kora pečena je kad se ivice odvoje od ivica pleha. Ispeći tri ovakve kore, grilijaš, oko 200 g šećera otopiti na tihoj vatri, i kada se otopi dodati oko 150 gesetskanog kikirija. Razliti na pleh i kada se ohladi samleti na mašini za meso. 400 ml mleka staviti da provri sa 15 kašika šećera i 3 minus 4 vanilin šećera. Umutiti 15 žumanaca i dodati 8 kašika brašna i sjediniti sa preostalih 100 ml mleka, lepo da nema grudvica. Sipati u provrelo mleko i skuvati fil. U vruće dodati stoge čokolade i mešati da se otopi. Umutiti dobro jedan margarin i kada se fil ohladi dodati kašiku po kašiku i dobro umutiti. Filovati, kora, fil, grilijaš. Tortu premazati umučenim šlagom i dekorisati po želji. Od ozgo posuti grilijašom i seckanim kikirikijem. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe